Dvije gorske kune stigle su posredstvom EASA u Osječki zoološki vrt. Riječ je o vrsti koja inače naseljava sjeverna područja Europe i Sjeverne Amerike. U divljini žive do 7, a u zoološkim vrtovima do 15 godina. Zanimljivo je za reći kako ovu vrstu ima samo još jedan zoološki u Mađarskoj, a sljedeći su tek na sjeveru Europe. Trenutno su u fazi prilagodbe, tako da će ih posjetitelji Osječkog zoološkog moći vidjeti kroz 10 dana. Inače, prije nekog vremena stigla je i jedna ženka bizona, a idućih dana očekuje se dolazak dva risa i 4 sove ušare. Dobra vijest iz zoološkog dolazi i za najmlađe. Kako bi im boravak bio što ugodniji, u najzapadnijem dijelu blizu medvjeđe nastambe napravljeno je dječje igralište. Već po tradiciji uoči blagdana Svetog Bogdana Leopolda Mandića obilježava se dan mjesnog odbora Cvjetno koji je na području ove župe. Svečanost je počela polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća poginulim braniteljima i civilima u Domovinskom ratu. Nastavljen je bogatim kulturno-umjetničkim programom te svečanom sjednicom vijeća mjesnog odbora Cvjetno. Najveće ulaganje u ovaj dio grada izgradnja je sekundarne kanalizacijske mreže u Briješću u sklopu projekta Osijek koji je sufinanciran EU fondovima. U srpnju bi konačno trebala krenuti dogradnja područne škole Briješće ukupne vrijednosti 17 milijuna kuna, čime bi iz područne sa samo prva 4 razreda prerasla u 8-godišnju školu. S 350 milijuna eura povučenih iz EU fondova, Vukovarsko-srijemska županija je na samom vrhu u Hrvatskoj. S pisanjem projekata i privlačenjem europskog novca na istoku Hrvatske nemaju problema, u što smo se imali priliku uvjeriti na sajmu EU projekata koji je u sklopu obilježavanja europskog tjedna održan u Vukovaru. No tih sredstava bilo bi i više da Vukovar i dalje po indeksu razvijenosti ne ulazi u kategoriju s gradom Zagrebom, te da država sufinancira kapitalne projekte na istoku zemlje, jer Europska unija od jedinica lokalne samouprave uvijek traži financijsko sudjelovanje u projektu, za što često nema novca, pa unatoč dobrim idejama projekti propadaju. Između Osječkog filozofskog fakulteta Instituta za hrvatski jezik iz Zagreba potpisan je sporazum o suradnji u područjima od uzajamnog znanstvenog i stručnog interesa. Osječki fakultet predstavljen je kao snažno regionalno društveno humanističko središte kojemu je temeljna misija povezivanje tradicije i inovativnosti, kvalitete i odgovornost, razvijanje partnerskih odnosa i obrazovanje stručnjaka. Čelnici Zagrebačkog instituta podsjetili su kako su u zadnje 4 godine otvorene 3 podružnice za jezik i jezikoslovlje diljem Hrvatske. Nakon Metkovića, Stona i Čakovca u dogledno je vrijeme plan otvoriti podružnicu i u Osijeku. Košarkaši vrijednosnica Osijek domaćom su pobjedom 81-67 nad Šibenskim Džolijem u nastavku lige za ostanak A1 Hrvatske lige osigurali ostanak u elitnom razredu, te tako osigurali svoju 8. uzastopnu prvoligašku sezonu. Osječki brokeri bolje otvaraju utakmicu i u prvoj četvrtini ostvaruju prednost od 11, a do odmora je i povećavaju na 17 poena. Ovom vrijednom pobjedom momčad trenera Vladimira Krstića zaključila je vrlo zahtjevnu i turbulentnu sezonu koju su obilježili i brojne ozljede osječkih košarkaša. Za sljedeću se sezonu najavljuje kako će se već od osnovnog dijela prvenstva A1 HKL-a u natjecanju uključiti 3 najkvalitetnije hrvatske momčadi, zagrebački dvojac Cedevita, Ici Bona te Zadar. Sutra vrijeme bez značajnije promjene, prevladavat će djelomice sunčano uz promjenjivu na oblaku, a mjestimice će biti i kiše. Na jugu zemlje kiša će biti češća, dok su na istoku mogući lokalno izraženi pljuskovi s grmljavinom. Puhat će umjeren jugozapadni vjetar, ponegdje s jakim udarima. Najniža temperatura zraka od 9 do 14, u Slavoniji i Dalmaciji tijekom dana narašće do 23 stupnja Celzijeva.